Pozdrav svima i dobrodošli na Domovinski štit, mjesto gdje zajedno analiziramo vojne teme. Ako vam se sviđa što radimo ovdje, ostavite like, komentirajte i pretplatite se. Krenimo u današnju temu. Hrvatska treba pomorske dronove. Lekcije iz Ukrajine koje ne smijemo ignorirati. Ukrajina je tijekom rata na Crnom moru demonstrirala izvanrednu inovativnost i učinkovitost u korištenju pomorskih dronova za borbu protiv superiornijih ruskih pomorskih snaga. Ovi autonomni sustavi, razvijeni kroz domaću tehnologiju i međunarodno financiranje, omogućili su Ukrajini da izazove dominaciju jedne od najvećih svjetskih mornarica i preokrenu dinamiku sukoba na moru. Upotreba pomorskih dronova u Crnom moru. Od početka rata u veljači 2022. Ukrajina je prepoznala potencijal autonomnih površinskih dronova za nadoknađivanje svog nedostatka mornaričke snage. Dok su ruski brodovi tradicionalno osiguravali kontrolu nad Crnim morem, ukrajinski dronovi postali su ključni u provođenju pomorskog gerilskog ratovanja. Njihova primjena uključuje napade na ruske ratne brodove, logističke konvoje i strateške infrastrukturne objekte, poput Krimskog mosta. Ovi dronovi se kontroliraju na daljinu putem sofisticiranih komunikacijskih sustava, uključujući satelitsku mrežu Starlink, što im omogućuje preciznu navigaciju i ciljanje. Zahvaljujući njihovoj tajnosti i sposobnosti da izbjegnu detekciju, ukrajinski dronovi su nekoliko puta iznenadili ruske snage, prouzročivši značajne gubitke. Vrste pomorskih dronova. Ukrajina koristi nekoliko vrsta pomorskih dronova, od kojih su najpoznatiji Sea Baby. Ovaj dron nosi do tone eksploziva, ima domet od 1000 km i postiže brzinu od 90 km na sat. Njegova modularna konstrukcija omogućuje ugradnju različitih vrsta naoružanja, uključujući raketne sustave. Sea Baby je korišten u napadima na ruske brodove i Krimski most. Magura V5, dizajniran za nošenje 320 kg eksploziva s dometom od 800 km. Ovaj dron, nešto manjeg kapaciteta od Sea Baby, već je sudjelovao u napadima na ruske baze i brodove. Oba tipa dronova financirana su putem platformi poput United 24 uz doprinos međunarodnih donatora i domaćih kompanija. Njihova cijena, koja iznosi između 200.000 i 250.000 eura, znatno je niža od cijene protubrodskih raketa, koje dosežu i do 1,5 milijun eura. Što svakako omogućuje Ukrajini da vodi gerilski pomorski rat s visokim učinkom i ograničenim sredstvima. Rezultati na bojnom polju. Ukrajinski pomorski dronovi pokazali su se iznimno učinkovitim oružjem u sukobu na Crnom moru, demonstrirajući sposobnost da zaustave i značajno oslabe rusku pomorsku prisutnost. Njihova uporaba rezultirala je uništenjem ili ozbiljnim oštećenjem ključnih brodova ruske flote. Među najistaknutijim uspjesima ukrajinskih dronova je napad na fregate Admiral Makarov i Admiral Esen, koje su igrale ključnu ulogu u ruskim pomorskim operacijama. Također su uništeni ili oštećeni minolovac Ivan Golubec, patrolni brod Samum i desantni brod Cezar Kunikov. Osim toga, zabilježeni su napadi na korvete, čime je ruska flota dodatno oslabljena. Osim uništavanja vojnih brodova, ukrajinski dronovi odigrali su ključnu ulogu u ponovljenim napadima na Krimski most, koji Rusiju povezuju s okupiranim Krimom. Ovi napadi poremetili su ruske opskrbne linije i izazvali značajnu materijalnu štetu. Zašto su ukrajinski dronovi uspješni? Troškovna učinkovitost. Relativna niska cijena izrade omogućuje masovnu proizvodnju i korištenje dronova, čineći ih pristupačnijim od konvencionalnih projektila. Prvo, tehnološka superiornost. Korištenje satelitske komunikacije osigurava preciznu navigaciju i otpornost na ometanje. Drugo, taktička prilagodljivost. Ovi dronovi mogu se koristiti za različite zadatke, od napada na brodove do uništavanja obalnih ciljeva. Treće, iznenađenje. Njihova tiha i skrivena operacija omogućava iznenadne napade koji otežavaju obranu. Četvrto, neosporan utjecaj na rusku crnomorsku flotu.
Ukrajinski napadi dronovima ozbiljno su ograničili operativnu sposobnost ruske flote. Prema nekim procjenama, više od 30% ruskih brodova raspoređenih u Crnom moru oštećeno je ili uništeno. Osim fizičke štete, dronovi su imali i psihološki učinak, prisiljavajući ruske brodove da se povuku iz otvorenih voda prema sigurnim bazama, čime je Ukrajina učinkovito preuzela kontrolu nad ključnim pomorskim rutama. Kombinacija tehnoloških inovacija, prilagodljivih taktika i pristupačne proizvodnje pokazala je kako moderni dronovi mogu transformirati pomorsko ratovanje, čak i u situacijama gdje tradicionalna mornarica nije prisutna. Ukrajinski primjer jasno demonstrira budućnost asimetričnih sukoba na moru. Hrvatska kao potencijalni lider u razvoju pomorskih dronova, strateška i ekonomska prilika. Mornarica kao najskuplji rod oružanih snaga zahtijeva pažljivo planiranje i ulaganje u specifične sustave kako bi bila učinkovita, a da pritom ostane financijski održiva. S obzirom na lekcije iz rata u Ukrajini, gdje su relativno jeftini pomorski dronovi postigli značajne rezultate protiv tehnički nadmoćnije ruske flote, Hrvatska ima priliku primijeniti slične strategije. Razvoj vlastitih pomorskih dronova omogućio je održavanje sigurnosti na moru i zaštitu obale bez potrebe za ogromnim ulaganjima u klasičnu mornaricu, čija je izgradnja i operativnost dugotrajan proces. Hrvatska, sa svojom tradicijom brodogradnje i još uvijek prisutnim kapacitetima u tom sektoru, ima iznimno povoljnu osnovu za pokretanje proizvodnje domaćih dronova. Udruživanjem znanja domaćih stručnjaka i tehnološke potpore NATO saveznika mogla bi se razviti napredna pomorska bespilotna platforma koja bi zadovoljila specifične potrebe Hrvatske. Takvi sustavi, kao što je pokazao ukrajinski primjer, mogu biti višestruko isplativiji od klasičnih mornaričkih rješenja, a njihova cijena, često u rangu od nekoliko stotina tisuća eura po jedinici, daleko je manja od cijene gradnje i održavanja većih brodova. Ovakav pristup ne samo da bi značajno povećao obrambeni kapacitet Hrvatske, nego bi predstavljao i korak prema strateškoj neovisnosti u ključnim aspektima sigurnosti. Razvijanje domaćih pomorskih dronova nije samo ekonomski izvjesno, već i operativno praktično, jer omogućuje brzo uvođenje u uporabu, fleksibilnost u primjeni i modernu obranu koja odgovara izazovima suvremenog ratovanja. Ova tehnologija bila bi posebno korisna za Hrvatsku, s obzirom na razvedenu obalu i stratešku poziciju na Jadranskom moru. Omogućila bi učinkovit i nadzor morskih puteva, zaštitu infrastrukture poput LNG terminala i luka, kao i odvraćanje potencijalnih prijetnji. Lekcija iz Ukrajine jasno pokazuje kako moderna tehnologija može neutralizirati nadmoćniju konvencionalnu silu, što Hrvatsku čini idealnim kandidatom za implementaciju takvog sustava obrane. Razvoj domaćih pomorskih dronova ne bi samo osigurao stratešku prednost i jačanje nacionalne sigurnosti, već bi otvorio i značajne gospodarske mogućnosti. Proizvodnja ovakvih sustava zahtijeva sudjelovanje različitih sektora, od brodogradnje, inženjerskog dizajna i softverskog razvoja do logistike i održavanja, čime bi se stvorio niz novih radnih mjesta u industrijama s visokom dodanom vrijednošću. Osim domaćih potreba, Hrvatska bi mogla iskoristiti svoj položaj i ekspertizu za izvoz ovakvih proizvoda na međunarodno tržište. Mnoge manje zemlje s ograničenim vojnim proračunima suočavaju se s istim izazovima u pomorskoj sigurnosti i traže priuštiva, ali učinkovita rješenja. Pomorski dronovi, čija cijena i operativna ekonomičnost daleko nadmašuju tradicionalne mornaričke platforme, predstavljaju atraktivnu opciju za takve države. Time bi Hrvatska mogla postati regionalni lider u proizvodnji i izvozu ove specifične tehnologije, potičući gospodarski rast i povećavajući svoju međunarodnu vidljivost. Osnivanje tehnoloških inkubatora ili razvojnih centara povezanih s projektom dronova dodatno bi potaknulo inovacije i privuklo ulaganja iz inozemstva, čime bi se dugoročno jačao domaći tehnološki sektor. Ovakav razvoj pridonio bi stvaranju novih gospodarskih niša,
pružajući Hrvatskoj jedinstvenu priliku da spoji obrambene potrebe i ekonomski razvoj. Zaključak: vrijeme je za strateški iskorak Hrvatske prema budućnosti. Nakon što smo sagledali situaciju u Ukrajini i njezinu uspješnu upotrebu pomorskih dronova kao alata za obranu i odvraćanje agresora, jasno je da moderna sigurnosna rješenja više ne ovise samo o velikim flotama i skupim vojnim sustavima. Ukratko, mala, fleksibilna i tehnološki napredna rješenja mogu donijeti iznimnu prednost na terenu. Hrvatska, sa svojom bogatom brodograđevnom tradicijom i sposobnim kadrom, ima priliku transformirati vlastite obrambene kapacitete i istovremeno osigurati gospodarski razvoj kroz razvoj i proizvodnju pomorskih dronova. Ovo nije samo pitanje modernizacije vojske, već i strateške gospodarske odluke. Razvojem ove tehnologije Hrvatska bi osigurala ne samo jaču nacionalnu sigurnost, već i dugoročne koristi kroz otvaranje radnih mjesta, jačanje domaće industrije i mogućnost izvoza proizvoda. Umjesto ulaganja u zastarjele modele naoružanja i strategije, Hrvatska bi mogla krenuti u smjeru koji prate razvijene zemlje, prema suvremenim i troškovno učinkovitijim modelima obrane. To je sve za danas. Ako vam se svidjelo, ostavite like, komentirajte i pretplatite se za još analiza i tema. Do sljedećeg puta, ostanite snažni i budni.